do snimke. Evo ovdje dolaze ljudi. I s čim ćete se večeras predstaviti? Tema je ljubav i djeca plešu. Imamo onako nešto zgodno, obaditi i ovdje. Koliko su djeca zapravo zainteresirane za ples i koliko su oni zapravo imaju priliku predstaviti? Ovako? Jako su zainteresirane i puno djece ima veliki interes za ples, učenje, to nije samo ples, to je učenje, aktivnosti koje djeca su. Što biste ovako rekli, što je ono možda najviše što oni dobiju iz tog plesa? Jer ipak je to na neki način i plesno obrazovanje, možemo reći. Je, dobiju kretanja, pokreta, druže se i to je najvažnije. Ja imam skupinu koju vodim od prvog razreda i kod mene je cijeli razred uključen ples, tako da su koji je razred tako da s tim nemam problem. Koliko se Divana baviš plesati? I kako ti ide? Zašto ti nama voliš plesati? Pa volim plesati zato što se družim sa prijateljima i to je nekako onak lijepo raditi. Nastupaš li često? Da. Gdje nastupate? Pa nastupam u školi i ovdje. I ovdje. Jesi li još uključena nekakvu aktivnost ili si ples isključivo plesno obrazovanje stekla u školi? To, uključena sam i u stoli tenis i odbor. Dakle, jedino gdje si učila plesati u školi. Da. Oh.